Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Počinje Dnevnik, ovo su vijesti dana. Nakon stolca sinoći u Mostaru, skupina huligana pretukla mladića koji je nosio transparente Zrinskog. Da Europska unija nije sretna zbog toga što je visoki predstavnik Christian Schmidt nametnuo tehničke izmjene izbornog zakona, potvrdio danas za naš Dnevnik voditelj izaslanstva Europske unije u našoj zemlji, Johan Sattler. O sukobu na Bliskom istoku između Hamasa i Izraela, gost Dnevnika profesor s Fakulteta političkih znanosti Boris Havel. Grad Mostar kreće u subvencioniranje privatnih vrtića, danas potpisani ugovori. Nekoliko osoba identificirano i lišeno slobode u vezi incidenta u Stocu koji se dogodio preksinoć u kojem su pretučena četiri mladića koji se vraćali s utakmice Velež Borac. Tužiteljstvo HNŽ-a zajedno sa županijskim MUP-om i policijskom upravom Čapljina izuzeli su sve dokaze koji bi mogli poslužiti u rasvjetljavanju ovog slučaja. U Mostaru se sinoć dogodio još jedan napad na mladića od strane još uvijek nepoznatih osoba, no županijski MUP nema nikakvih službenih prijava o ovom događaju. Nakon provedenog očevida i istražnih radnji, pripadnici MUP-a HNŽ-a u suradnji sa županijskim tužiteljstvom danas su priveli više osoba za koje se sumnjiči kako su izvršili napad na četvoricu mladića preksinoć u Stocu. Radeći na ovom slučaju, pripadnici MUP-a HNŽ-ka su dana 9.4.2024. godine identificirali i lišili slobode nekoliko osoba za koje postoji sumnja da su kritične prilike sudjelovali u počinjenju kaznenih djela. Također utvrđeno je tko su vlasnici, korisnici četiri vozila koja se dovode u vezu sa kritičnim događajem. Službenici MUP-a HNŽ-ka pod nadzorom tužiteljstva HNŽ-ka nastavljaju sa poduzimanjem istražnih radnji u ovom predmetu u cilju otkrivanja svih počinitelja i utvrđivanja svih činjenica i okolnosti pod kojima su počinjena ova kaznena djela te procesuiranja počinitelja. Istraga o ovom slučaju se nastavlja, a samo dan nakon incidenta u Stocu, sinoć se jedan dogodio i u Mostaru. Prema neslužbenim informacijama, grupa prerušenih nasilnika napali su mladića koji je zadobio lakše tjelesne ozljede. No Županijsko ministarstvo unutarnjih poslova nema nikakvih službenih podataka o ovom nemilom događaju. Vidio sam na portalima da o tom incidentu, međutim, taj incident nije evidentiran u biltenu dnevnih događanja u MUP-u Hercegovačko-neretvanske županije, odnosno u policijskoj upravi Mostar. Tako da ne mogu o tome ništa komentirati. Prilikom napada na mladića oduzet je dio transparenata navijačke skupine Ultras Mostar, a navijači Veleža su se na društvenim mrežama pohvalili oduzetim transparentima. U subotu se igra gradski derbi između Zrinskog i Veleža, koji za sobom nosi i određene tenzije. Ipak, građani se ne osjećaju nesigurno. Sinoć je bio jedan huliganski napad u Mostaru, preksinoć u Stocu. Osjećate li se sigurno? Ja kao starija osoba osjećam. Ne vidim razlog, ali mladi šta traže, šta rade, to. Sporadični pojedinci, ovi, neću reći huligani, ova mladost luda. Pa odmah tenzije se stvaraju. Trebamo loptu staviti na zemlju. Biće sve u redu. Pa jesam. Ja sam prošla to sa svojim bratom i sinovima. Kako koji uzrast, uvijek se tako. Ali šteta. Imaju šta drugo rada. Ali nije, ne osjećam neke tenzije, ništa posebno. A treba slušati Margaretač. Ona je to riješila u danu, jel tako? Jel misliš kako će biti tenzija ovih dana pred vječiti derbi? Pa moguće, koji svaki put. Svaki put bude, ja pretpostavljam da će ovaj. Od jučer je na ulicama primjetan veći broj policijskih službenika. Za Roberta Kolobaru, stručnjaka za informacijske operacije, prevencija navijačkih sukoba nepovratno je izgubljena. Smatra kako više nije pitanje hoće li se dogoditi neki navijački sukob, nego kada. Veliku ulogu, kaže Kolobara, imaju političke konotacije. S druge strane, imamo taj politički aspekt kao korijen problema koji se ogleda u tjelojoblje u nacionalnim netrpeljivostima koje pojedinci i skupine ispoljavaju na vrlo ružan i prizeman način i gdje se te skupine hrane negativnostima. I upravo te negativnosti postaju kasnije kamen temeljac budućih sukoba i okršaja. Dok je incident u Stocu naišao na osudu javnosti i niza političkih dužnosnika, reakcije na sinoćni događaj u Mostaru su izostale ili su bar za sada na čekanju.
Dodajmo ovome kako se danas u poslepodnevnim satima oglasio i MUP HNŽ-a. Osudili su sve napade, ali dezinformacije koje se pojavile u određenim medijima. Ministar Marić ujedno je poručio da uprava policije MUP-a HNŽ-a u koordinaciji sa županijskim tužiteljstvom Mostar intenzivno radi na utvrđivanju okolnosti događaja i utvrđivanju identiteta izvršitelja u Mostaru i Stocu u istrazi koja je već dala konkretne operativne rezultate. Uspješna sjednica Vijeća ministara danas u Sarajevu, iako se smatra kako je postojeća koalicija političkih stranaka na državnom nivou na staklenim nogama. Usvojeni program rada i još nekoliko važnih dokumenata. U izjavi nakon sjednice predsjednik NIP-a Elmedin Konaković je kazao kako partnere iz koalicije poziva na novi sastanak najdalje za 10 dana. Na današnjoj sjednici usvojen je srednjoročni program rada Vijeća ministara BiH. Utemeljeno je povjerenstvo za suzbijanje zlouporabe opojnih droga. Data je suglasnost na sporazum o suradnji s Hrvatskom u oblasti stručne i savjetodavne podrške u sektoru digitalizacije, čime dvije države jačaju suradnju i prijateljske odnose. Ocijenjeno je kako je sjednica bila kratka i vrlo važna s nekoliko usvojenih dokumenata. Danas smo na Vijeću ministara usvojili i proslijedit ćemo predsjedništvu na dalje odlučivanje memorandum sa Republikom Hrvatskom vezano za unapređenje saradnje upravo u digitalizaciji, digitalnoj infrastrukturi i digitalnim servisima za građane Bosne i Hercegovine. Ono što je bitno je reći da zemlje koje razmišljaju o svojoj budućnosti ulažu u digitalnu infrastrukturu i servise prema građanima jednako kao i u fizičku infrastrukturu. Na novinarski upit kazano je kako je aktualna koalicija na državnoj razini na staklenim nogama. Nazvana je Savezom stranaka bez velike ljubavi koja radi za dobrobit građana ove zemlje. Mi ćemo dalje nastaviti još sa još više energije, pozivamo već na sastanak našeg partnere koji će se desiti ovdje u ovoj zgradi u narednih 7 do 10 dana. Na tom sastanku predlažemo dalja rješenja onih zakona koji su nam ostali nedovršeni. Postoji samo matematička koalicija, zbir ruku u parlamentu, a jedina zajednička želja je da postanemo članice Europske unije i svi predano radimo na tomu, kazao ministar sigurnosti BiH iz SNSD-a Nenad Nešić. Nemamo ništa zajedničko, nemamo zajedničke programe, nemamo zajedničke stave, nemamo zajedničke ciljeve, nemamo zajednički pogled na BiH u budućnosti. Jedino što nam je zajedničko jeste zajednička želja da budemo dio Evropske unije i svi predano radimo na tome. Nešić je rekao i kako nema ništa od članstva naše zemlje u NATO-u dok se ne postigne konsenzus sva tri naroda, te kako ministar Zukan svojim izjavama samo zabavlja javnost. Dok nema saglasnosti Republike Srpske, dok nema saglasnosti sva tri konstitutivna naroda, nema NATO pakta, odnosno nema punopravno članstva BiH u NATO paktu. Konaković je naglasio kako bi osobno radije izabrao prvo članstvo u NATO-u, pa onda u Europsku uniju, ali da se zbog političkih okolnosti europske integracije odvijaju brže. Komentirajući najavljena okupljanja po etničkoj osnovi, ministar Forto prokomentirao je kako nam treba puno više Bosne i Hercegovine. Europska unija nije sretna zbog toga što je visoki predstavnik Christian Schmidt nametnuo tehničke izmjene izbornog zakona, poručio šef izaslanstva Europske unije u našoj zemlji Johan Sattler. Ističe kako je vladajućoj koaliciji trebalo dati još jednu priliku za postizanje kompromisa, ali da sada nema povratka unatrag jer se Schmidtove odluke moraju poštivati. Za razliku od SAD-a, Njemačke i Velike Britanije, koji su nedvosmisleno podržali novu Schmidtovu intervenciju, izaslanstvo Europske unije korištenje ovlasti visokog predstavnika smatra mjerom koju bi trebalo iskoristiti tek kod nepopravljivih zakonskih radnji. Bilo je još vremena da domaće vlasti usuglase izmjene i dopune izbornog zakona. Vladajućoj koaliciji trebalo je dati još jednu priliku da potvrdi sposobnost za postizanje kompromisa kako su ranije pokazali kroz usuglašavanje drugih spornih zakona. Ali sada više nema povratka unatrag, a Schmidtove odluke, što god tko o njima mislio, valja poštovati. Mislim da nijedan građanin nema ništa protiv unapređenja integriteta izbornog procesa. Europska unija će svakako pomoći s implementacijom elektronskog glasanja i upravo ćemo na idućim lokalnim izborima u listopadu imati pilot projekt koji će se, ako se pokaže uspješnim, iskoristiti i za iduće opće izbore.
O nametnutim rješenjima, ali i o funkcioniranju vlasti, Sattler će sutra razgovarati s predsjednikom HDZ-a i HNS-a BiH Draganom Čovićem. Otklon od nametnutih odluka visokog predstavnika za koje smo kazali što imalo smisla kazati, sad treba dalje raditi. Treba samo izvući ovu situaciju, izbjeći bilo kakvu potrebu dugoročne blokade u kojoj nas evidentno želi ponovo uvući. Na nama je kao predstavnicima HDZ-a i Hrvatskog narodnog sabora da opet budemo na poveznica na tom evropskom putu, a nje nema bez funkcioniranja izvršne vlasti na svim razinama i učinit ćemo sve da se to desi i da zatvorimo mogućnost da neki novi visoki predstavnici nameću bilo kakva rješenja, jer to treba raditi onaj koji je izabran od naroda i obnaša izvršnu i zakonodavnu vlast. A da je Schmidt trebao pričekati s novom intervencijom, smatra i novinar Darko Mršić. Naglašava kako je odluka visokog predstavnika izazvala kontraefekt. Tu krizu koja je u Bosni i Hercegovini permanentna samo potencira i produbljuje ta odluka visokog predstavnika Schmidta. Pogotovo iz razloga jer je njegova intervencija na izborni zakon parcijalna. Ne rješava ključno pitanje, odnosno ključna pitanja koja su otvorena, a to su pitanja zbog kojih i nastaju najveći politički sukobi u Bosni i Hercegovini, a u prvom redu u Federaciji Bosne i Hercegovine. A to je pitanje rješavanja izbora hrvatskog člana predsjedništva, pa i daljnje rješavanje pitanja oko popunjavanja Doma naroda. Mišljenja je kako će posljednja intervencija visokog predstavnika i sve ono što je imala za posljedicu usporiti reformske procese, a samim time i evropski put naše zemlje. Jedino rješavanje krize u Bosni i Hercegovini može se dogoditi ako se uspostavi na ovaj ili onaj način promjena izbornog zakona koja bi donijela punu ravnopravnost, ono što je postulatu te Dejtonske Bosne i Hercegovine, punu ravnopravnost Hrvata u Bosni i Hercegovini. Prilika za nove razgovore i pokušaj smirivanja tenzija između koalicijskih partnera bit će idućega tjedna u sklopu Mostarskog sajma gospodarstva. Unatoč prosvjedima koji su posljednjih dana obilježili izraelsku političku scenu i u kojima se tražila ostavka Benjamina Netanjahua i prekid sukoba u Gazi, izraelski premijer ne odustaje. Poručuje da određen datum početka kopnene invazije na Rafah na jugu pojasa Gaze u međuvremenu broje se nove žrtve. O ovom sukobu razgovaram s profesorom s Fakulteta političkih znanosti iz Zagreba, Borisom Havelom. Profesore, dobra vam večer i dobrodošli. Dobra večer i hvala na pozivu. Pa evo, profesore, prošlo je 6 mjeseci od početka rata između Hamasa i Izraela. Još nema primirja. Nema. I toga primirja, kako sada stvari stoje, neće ni biti. Dok Izrael ne ispuni obećanje, izraelska vlada, poglavice dakako, koje je dala svojim građanima, a to je da će uništiti mogućnost terorističke organizacije Hamas da ponovi strašni napad koji se zbio 7.10. prošle godine i da oslobodi preostale taoce kojih je još uvijek u zatočeništvu preko 130. Ipak ste uvjerenja dok se ne oslobode svi taoci da završetka rata nema? Moje je mišljenje da bi vlada koja bi dopustila završetak rata i uspostavu trajnog mira, koliko to već može biti govora o trajnom miru kad je riječ o Hamasu, to je dakako drugo pitanje. Međutim, vlada koja bi pristala na takvo što bi polučila ne samo veliko nezadovoljstvo u Izraelu, izgubila bi izbore i ušla bi u povijest kao vlada koja je pretrpjela poraz od jedne terorističke organizacije. Mislim da to nikome koji je danas u vladi ne pada na pamet. Prije par dana pojavila se informacija kako izraelske snage se povlače s prostora juga Gaze. Jesu li te informacije, profesore, točno i što se tu zapravo događa? Točno su, dio izraelskih snaga se povukao iz dijelova pojasa Gaze. Međutim, ja bih ovdje možda poglavito naglasio kako velikim dijelom medija, pa uključujući Hrvatske, dominira narativ koji je nametnut od strane Al Jazeere, koja je s jedne strane možda i, dakle samo s jedne strane, najbolje upućena u zbivanja jer ima svoje novinare unutar pojasa Gaze. Međutim, podaci i uopće narativ koji dolazi iz toga
kruga je vrlo pristran i netočan. Naime, vi da biste bili novinar danas koji će izvještavati iz pojasa Gaze, morate surađivati s Hamasom i vi morate ponavljati onaj narativ koji oni, na kojem oni ustrajavaju, a to je primjerice da je ubijeno već preko 33 tisuće civila, što je apsolutno netočno, potpuna je laž. Više od 50% onih koji su do sad ubijeni su teroristi Hamasa, međutim je većina njih nosila civilnu odjeću, a ne vojne odore. S druge strane, ako ćete biti novinar iz Izraela, Izrael poštuje novinarske slobode, Izrael je također država potpisnica svih međunarodnih konvencija i o pravima rata i o slobodama izvještavanja i vi možete biti kritičan, možete izvrgavati ili čak i porugi poteze izraelske vlade. Dakle, imate potpunu slobodu govoriti ono što želite. Dok iz pojasa Gaze smijete govoriti samo ono što je službeni narativ Hamasa. I nemojmo zaboraviti da u ovom trenutku svi podaci koji kolaju zapadnim medijima se oslanjaju isključivo na podatke Hamasa. Dakle, već samo to je dovoljno da sve stavi pod upit i da nas pozove na jedan oprez u promišljanju o tome što se ondje događa. I ja predlažem i ovim putem i hrvatskom gledateljstvu da ima na umu da je cijeli ovaj rat i cijela ova nesreća koja naravno pogađa i krive i nedužne započela tako što je teroristička organizacija Hamas napravila prodor u izraelske naselja, ubila preko 1200 ljudi, otela 250 ljudi i u tome ubojstvu i u tim zločinima, osim pripadnika Hamasa, sudjelovali su i pripadnici drugih džihadističkih skupina iz pojasa Gaze, ali i brojni koji se danas, kad se broje žrtve i kad se razmišlja o nesreći, a nesreća je stvarna u Gazi, smatraju civilima. Dakle, taj jedan narativ i taj jedan oprez po pitanju povijesne pozadine ovoga sukoba mislim da je dobro imati na umu. Jer doista slike koje dolaze su strašne i lako nas mogu odvesti prema pristranostima i prosudbama koje su netočne ili su samo djelomice točne. Profesore, kako gledate na odnos međunarodne zajednice prema ovome ratu, prije svega tu mislim na Sjedinjene Američke Države. Zašto vas pitam posebno za Sjedinjene Američke Države? Zanimljivo je, ove godine se događaju, odnosno bit će izbori u SAD-u. Pa upravo je i ovo o čemu sam sad govorio relevantno u smislu odgovora na ovo vaše pitanje. Zapadna javnost je ta koja vrši pritisak na svoje izabrane predstavnike. U Americi su uskoro nastupaju predsjednički izbori i dakako da predsjednički kandidati gledaju na bilo svoje javnosti i po pitanju zbivanja u Izraelu. Veliki dio demokratske stranke u Americi sve oštrije zauzima propalestinsku, a protuizraelsku stranu, što je zapravo jedan razmjerno nov fenomen. Pazite, tradicionalno su Židovi u Americi bili glasači demokratske stranke. To se sada velikim dijelom mijenja. Velikim dijelom se to mijenja i zbog tih potresnih slika koje nam dolaze iz Gaze. I ponovno, ne želim ovdje umanjiti da se doista radi o velikoj humanitarnoj katastrofi i nesreći, i svatko normalan želi da se taj rat privede kraju što prije. Ali taj se rat ne može privesti kraju što prije, a da taj završetak bude učinkovit i održiv ako se ne ispune ova dva uvjeta, dakle uništenje Hamasa kao pokreta i oslobađanje zatočenika. Pazite, u protivnom to bi bilo kao da vatrogasci dođu na mjesto požara i ugase 90% požara i odu u kući i kažu uspjeli smo. Ne, onih 10% koji su ostali rasplamsat će se ponovno. I upravo je tih 10% još ostalo u Gazi,
u području grada Rafaha i izraelska vojska i izraelski političari razumiju da čak i po cijenu ugroze međunarodnog ugleda Izraela na zapadu, u Europi i u Americi, naprosto taj dio požara također se mora ugasiti. Mislim da se u ovom trenutku Izrael nalazi u jednoj vrlo nezahvalnoj, teškoj, kompliciranoj situaciji gdje moraju balansirati između imidža u međunarodnoj javnosti i potrebe da osiguraju sigurnost svojim građanima, i u tom balansiranju naravno se uvijek rade i pogreške, i koja je najoptimalnija stvar ili najoptimalnije rješenje u svakom danom trenutku i danu je zapravo nemoguće reći. Ono što sigurno treba osigurati jeste normalan i neometan život civilima, mada je to teško u ratnim okolnostima. Međutim, za kraj, profesore, je li nakon završetka rata realno očekivati formiranje palestinske države? Mislim da nije. Formiranje palestinske države u ovom trenutku predstavljalo bi golemu ugrozu poglavito Izraela, državljana Izraela. Međutim, bi to pridonijelo i destabilizaciji šire regije. Pazite, ako bi se nakon ovakvog zločina zločinci nagradili državnošću, onda bi to moglo potaknuti i druge separatističke, džihadističke pokrete na slične poteze. Dapače, mislim da je ono što je najpametnije u ovom trenutku napraviti, zadat Hamasu što teži poraz. To je ono što će obeshrabriti poglavito Iran, a potom i druge iranske saveznike u regiji, poglavito Hezbollah u Južnom Libanonu, ali također nemojmo zaboraviti da su milicije kojima upravlja Iran i u Iraku, i u Siriji, i u Jemenu, i svi oni gledaju što se zbiva u Gazi. Vide li, uoče li i zaključe li da se može nasiljem i zločinima postići politički cilj, nema nikakve dvojbe da će nastaviti s nasiljem i zločinima. Zaključali pak da se ne može postići politički cilj, veći su izgledi da se na neki drugi način počnu rješavati bliskoistočni problemi, kojih je nažalost jako puno i koji su složeni. Profesore Havel, hvala vam što ste bili gost našeg dnevnika. Hvala vama, pozdrav vama i vašim gledateljima. Ponovno iz naše zemlje. Ogromna šteta nastala je u nesreći koja se u subotu dogodila u mostarskom naselju Bijela prilikom miniranja u kamenolomu. Županijsko ministarstvo oglasilo se danas, navode da provode istragu u cijelom slučaju. Dvije osobe su ozlijeđene, a razmjeri materijalne štete su još uvijek nepoznati. Jesu li kamenolomi ugroza za stanovnike, ali i za cijeli ekološki sustav, provjerila je naša kolegica Marija Maslać. Razmjeri štete u mjestu Bijela pokraj Mostara uzrokovane odronom nakon miniranja još uvijek se zbrajaju. Pripadnici MUP-a, istražitelji i inspektori su na terenu i provjeravaju kako je došlo do ove nesreće. Obzirom da traju naši izvidi i dalje, relativno nedavno se to dogodilo. Kažem, Bogu hvala, nije bilo žrtava, odnosno nije bilo većih oštećenja. Mogu kazati tek onoliko koliko javnost zna da je prilikom miniranja na tom lokalitetu Bijela došlo do odrona većih razmjera, zasigurno niko to nije planirao, ali kažem, o nekakvim detaljima znaćemo nešto više kasnije kada bi bili spremni izaći u javnost. Mjesto Bijela omiljeno je mjesto planinara i ljubitelja prirode. Jedan od najljepših izvora na ovom području Hercegovine, svjedoče mnogi. Gradski vijećnik Antonio Zelenika je već prije par godina na gradskom vijeću postavljao pitanje tko je uopće dozvolio eksploataciju kamena u mjestu Bijela. Ja koliko sam upoznat i kasnije se ja par puta raspitivo, u urbanizmu niko ne zna o tome, faktički kamenolomu ništa, jer je to se izgleda oko tog kamenoloma sve desilo prije 2012. Znači ovdje mi znamo da od 2012. nije bilo vijeća. Neki dan kad se to desilo, ponovo sam čak i kontaktirao bio tu urbanizam da vidim je li stvarno ima to. Nema, to je samo mi objašnjeno da je to iz prostornog plana iz 2012. godine. Ali ako po mojim nekim saznanjima, koliko ja znam, da u tome prostornom planu nisu trebali biti kamenolomi. To kako je se sada našlo u prostornom planu ne znam, ali je tuga da je on onda. Da je onda neko dao da kamenolom bude u jednom od najljepših dijelova općine Mostar. Odronu Bijela
tijelo i samo je dalo poticaj mještanima Kuti Livča pokraj Mostara da još jače ustraju u svojoj borbi. 3 godine mještani ovog mjesta se bore protiv izgradnje kamenoloma u neposrednoj blizini njihovih domova. I ukazujemo gradskim vlastima, federalnim vlastima, koliku štetu nanose na ekologiju kamenolomi, šta i za sebe ostavljaju. Ovaj kamenolom za moje leđa, koji bi se trebao otvoriti, što sumnjam da će doći do toga, bio bi neki 120 metara visok. Pa možete misliti šta bi on uradio, šta bi se desilo usled miniranja na ovoj padini, gdje bi oni koristili oko 1350 kg eksploziva po jednom miniranju. Koliko bi to strašno bilo za nas. Prilikom odrona na sreću nije bilo ljudskih žrtava. Velika šteta nanesena je rijeci Bijeloj, koja je ostala pregrađena. No veće štete u ribljem fondu nije bilo, ističu iz Društva ribara. Dio vode je ostao, znači, faktički zarobljen, samim tim najvjerovatnije i nešto ribe. S druge strane toga, te pregrade je u stvari mutna voda, pa se baš dobro i ne može vidjeti. Međutim, ono šta je činjenica, činjenica je da dotok vode iz rijeke Bijele postoji, tako da i dio vode također mislim da prolazi kroz ovu barijeru koja se trenutno stvorila, tako da mislim da nije došlo do nekog velikog ugrožavanja ribljeg fonda. Koncesionar kamenoloma još se nije očitovao o ovom događaju, no doznajemo da je dao obećanje ribarima kako će riješiti problem na rijeci Bijeloj koji je nastao prilikom miniranja. Ipak, ostaje pitanje hoće li se u buduće više računa povesti kada je riječ o izdavanju dozvola i nadzora u eksploatiranju prirodnih dobara naše zemlje. Grad Ljubuški danas je posjetio šef izaslanstva Europske unije u Bosni i Hercegovini, posebni predstavnik Europske unije u BiH, veleposlanik Johan Sattler. Na radnom sastanku razgovaralo se o projektima koje provodi Europska unija na području ovog grada, ali i o budućoj suradnji i potpori. Naglasak je svakako na gospodarstvu i demografiji u cilju ostanka ponajprije mladih u ovom gradu. No, mi smo predjeljeni da naravno što prije želimo da uđemo u Europsku uniju, da naše stanovnici osjete sve one benefite koje se nadamo i koje trebamo osjetiti s ulaskom u tu veliku zajednicu naroda i država. Također, vrlo konkretno smo prikazali mu one projekte što grad Ljubuški radi u gospodarstvu, demografije. Da nam je naravno ostalo puno više naših izvornih sredstava koje smo iskoristili, da smanjimo cijene vrtića, damo stipendije svim studentima, pomoć mladim obiteljima kod prve nekretnine i sve one ostale mjere koje smo u našem gradu već poduzeli, koje smo i danas prezentirali. Ljubuški has been a very good example. Grad Ljubuški je pravi primjer za sve ostale gradove kada je riječ o demografskim mjerama koje se provode na ovom području. Lokalna samouprava nije zaboravila na obitelji, na samohrane majke, djecu i školstvo, a rezultati su itekako vidljivi. Mladi ostaju, grade život ovdje. U Mostarskoj gradskoj vijećnici danas su potpisani ugovori o subvencioniranju smještaja djece u 10 privatnih predškolskih ustanova na području grada. Ugovorom je definirana cijena, u proračunu grada Mostara bit će potrebno izdvojiti oko 1 milijun maraka. Nakon ugovora koje su predstavnici 10 privatnih predškolskih ustanova danas potpisali, definirana je cijena cjelodnevnog programa djeteta u predškolskoj ustanovi koji će iznositi 200 maraka, a jaslički program bit će 220. Ostatak od 210 maraka subvencionirat će grad Mostar. Cilj je da se ujednače cijene u gradskim i privatnim vrtićima. To je i naš prijedlog bio da se zaista ne napravi nekakva situacija u kojem će vrtić moći izmišljati nekakve cijene, a uzimati novac iz budžeta, već da zapravo dođemo do te neke ekonomske cijene nama potrebne za zdravo poslovanje, roditelju prigodne za što manju cijenu i evo, do toga smo došli. Sad možemo samo ići naprijed dalje. Današnjim potpisima sigurno da se ide naprijed. Gradonačelnik Korić je kazao kako se radi o povijesnom trenutku za Mostar. Čestitao je svima koji imaju privatne vrtiće, a kao rezultat ove odluke zaposleno je dodatnih 15 odgajatelja. Novac koji će biti izdvojen za ovu mjeru je negdje otprilike oko 1 milijun maraka na nivou godine. Grad Mostar će sigurno te novce osigurati. Veseli me da to ide direktno kao pomoć mladim obiteljima, što predstavlja jednu finu poruku da je ova gradska uprava opredijeljena
opredjeljena na pomoć mladim obiteljima kako bi što lakše evo, živjeli u gradu Mostaru i odlučili se ipak ostati ovdje. Ovom odlukom 850 obitelji bit će potpomognuto i zasigurno je dobra demografska mjera, no preostalih 6 privatnih vrtića nije ispunilo sve standarde koje je grad tražio. S obzirom na pedagoške standarde i normative, ja bih rekla u ovom trenutku zaista grad je ponudio najminimalnije iz pedagoških standarda i normativa kako bi vrtić zadovoljio uvjete. To je znači dovoljan broj odgajatelja po skupinama, broj skupina da ne prelazi pedagoški standard i materijalno-tehnički uvjeti. Ja vjerujem da i sve kolege koje nisu trenutno ispunili uvjete zaista su njima blizu i vjerujem u narednom periodu da će nam se i oni priključiti. A tome se nada i gradonačelnik i svi ljudi koji su radili na ovoj odluci. Ističe kako se na ovome neće stati i da će u komunikaciji s predškolskim ustanovama i dalje raditi na podizanju kvalitete. Mi ćemo osluškivati da vidimo kako ide primjena te odluke. Naravno, potičemo i ove druge vrtiće koji ovaj čas nisu ispunili te tražene uvjete, zakonski propisane uvjete, da se i oni malo potrude. Grad Mostar će im pomoći u svakom pogledu da dođu i oni što prije do tog standarda i da uđu u odluku, tako da sve obitelji koji imaju djecu u tom predškolskom odgoju, odnosno tom uzrastu, da mogu participirati u ovoj pomoći i da svi dobiju tih 200 maraka po djetetu. Već na sljedećoj sjednici gradskog vijeća razgovarat će se o subvencioniranju prve stambene nekretnine za mlade na području grada Mostara u svrhu trajnog rješavanja stambenog pitanja. Ostajemo još malo u Mostaru gdje narednog tjedna klinika za dječje bolesti SKB-a Mostar konačno prelazi u novu zgradu otvorenu prije nešto više od 3 mjeseca. Tim je završen jedan od kapitalnih projekata u zdravstvenom sustavu koji će biti od velikog značaja za čitavu državu, ali i regiju. Nova pedijatrijska bolnica u Mostaru prostire se na 10.000 kvadratnih metara prostora raspoređenog na 5 etaža s 95 jednokrevetnih soba. Iako je otvorena prije 3 mjeseca, preseljenje će se obaviti sljedećeg tjedna. Sve je unutra, informatička oprema se montira, bit će sutra ovdje, voda je puštena, dakle mi ćemo do kraja idućeg tjedna raditi u ovoj zgradi. Istina, izgubili smo 2-3 mjeseca, po meni bez veze, ali tako to biva u životu. Ova mostarska pedijatrija izrađena prema najmodernijim evropskim standardima, a ključnu ulogu u njezinoj izgradnji dala je i Republika Hrvatska. Klinički bolnički centar razvija se svakim danom, je i snažniji i veći i bolji i samim tim, dakle stvara uvjete za dobar život ljudi koji su u Mostaru, a i šire, jer ova bolnica više nije samo bolnica za Mostar, ona je bolnica za Bosnu i Hercegovinu. Ravnatelj SKB-a Mostar naglasio je da je nova klinika za dječje bolesti klinika budućnosti, te da će osigurati najbolje uvjete i zdravstvenu zaštitu za djecu. Najavio i buduće projekte. A ono što bolnici treba kao bolnici je još ova rupa ovdje do nas je predviđena za kuhinju i vešaraj. I tu smo već prošli u Saudijski fond, sad trebamo proći naš fond, zapravo ne fond nego vladu, da i ako realiziramo taj kredit, negdje za 1-2 godine bi mogli imati kuhinju. S time bi onaj građevinski dio, tehnički i tehnološki, bio zaokružen u ovoj bolnici. Suvremena klinika za dječje bolesti svojim konačnim preseljenjem u potpunosti će riješiti pitanje liječenja, ali i kvalitetnijeg smještaja malih pacijenata. Podsjetimo, u SKB Mostar dolaze pacijenti ne samo iz Hercegovačko-neretvanske županije, nego i svih dijelova Bosne i Hercegovine. Poglavar islamske zajednice u našoj zemlji Husein Efendija Kavazović muslimanima u BiH, ali i dijaspori, danas je uputio poruku povodom nastupajućeg Ramazanskog bajrama. Danas se opraštamo s Ramazanom, mjesecom posta i visokih duhovnih vrijednosti. Ispraćamo ga s tugom u srcu, ali i s radošću, jer smo se trudili dati mu njegovo pravo. On nam je donio mnogo vidljivih i nevidljivih blagodati i približio nas dragome Bogu, izvoru sveg postojanja. Molim uzvišenog Allaha da nam primi sva naša ramazanska nastojanja i blagoslovi njihove učinke na oba svijeta. Potresna autobiografska knjiga Bareške suze autorice Grete Filipović predstavljena je sinoć u Mostaru. Riječ je o knjizi koja govori o silovanjima i torturi žena u ratnom logoru u Barešu 1994. godine. Treba smoći snage i javno progovoriti o stravičnom iskustvu silovanja u ratu, a kamoli o tome napisati knjigu. Ipak hrabra žena kao što je Greta Filipović je to uspjela s ciljem otkrivanja istine, ali iskazivanja solidarnosti prema svim ženama koje su proživjele istu patnju i bol kao i ona sama.
Njena priča kreće iz Olova i između ostaloga obnašala i dužnost općinske vijećnice. Postala je žrtva grupnog silovanja četvorice pripadnika armije BiH nakon što je otišla potražiti brata koji je bio zatočen u logoru Varešu. On je bio pripadnik HVO-a brigade Bobovac Vareš i mnogo se pričalo tada kod nas da je ubijen, da je prebačen u zenički logor, a ko tamo bude prebačen više ga nema. Tako da sam ja tek nakon dva mjeseca došla do Vareša, a to je nekih možda manje 20 km daleko. I ja sam ošla da vidim je li brat živ, da li je tamo i to se desilo u logoru. Unatoč zlu koje ju je snašlo, autorica nije sklona generaliziranju. Ljudi koji su počinili znači, te nacionalnosti, ona je imala u svojoj kući ljude te iste nacionalnosti koje je primila da ih pomogne. Dakle, i vidimo i vidjet ćemo tu, je čitav kolo pred jedan splet likova, ali on nam govore jednu stvar, ništa ne možemo generalizirati, ali da svugdje, a pogotovo u vremenu rata, ima puno zla, ali isto, hvala Bogu, i puno dobrih ljudi. Vrijednost ove knjige je neizmjerna, jer bi trebala potaknuti i druge silovane žene da potraže pravdu i da se više ne boje. Ovo je prva knjiga koju silovane žene u toku rata sa svim imenom, prezimenom i svim drugim podacima izdaje. Ja se ne krijem ni od koga. Ovo je knjiga koja je ipak, pored teške tematike, da je u Americi ona bi vjerojatno već bila blockbuster, jedan veliki, ipak nam poručuje da dobro, da zlo nema zadnju riječ, da dobro pobjeđuje, da dobro, ja sam je tako i doživio i tako sam iščitao. Jer gospođa Greta u svutu stravičnu i teške, ma ne znam kako bih nazvao, događaj u Varešu u siječnju 1994. Evo, prikupila je snage. Greta je bila prisiljena godinama šutjeti i boriti se sama sa sobom i svojim mislima. Ipak neisplakane suze dobile su priliku izaći i olakšati njezinu dušu kroz knjigu koju je objavila 30 godina kasnije u nakladi Hrvatskog dokumentacijskog centra Domovinskog rata u BiH. Publika u Mostaru pozorno je slušala svaku riječ predstavljača i autorice knjige. Nastavljaju se radovi na Hrvatskom narodnom kazalištu u Mostaru, a kako napreduju radovi, danas je iz prve ruke provjerio državni tajnik za Hrvate izvan Republike Hrvatske, gospodin Zvonko Milas. Sa zadovoljstvom mogu reći da se radovi odvijaju prema planiranoj dinamici i naravno s obzirom na visoke uzvanike koji su nas došli obići ovdje na gradilištu, koristim prigodu još jednom se zahvaliti Vladi Republike Hrvatske i premijeru Plenkoviću, jer bez njihove podrške ovo sve što vidite iza nas ne bi moglo biti napravljeno. Vidimo konture Hrvatskog narodnog kazališta, simbola identiteta hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Ono što je trebalo i davno prije napraviti, ako Bog da ovako kako to radimo danas, vjerujem da će Hrvati u Bosni i Hercegovini uskoro, ali i cijela Bosna i Hercegovina imati jedno reprezentativno hrvatsko narodno kazalište, prvo i jedino hrvatsko narodno kazalište izvan granica Republike Hrvatske. Od petka je na raspolaganju još jedna hodočasnička ruta Svetog Jakova. Popularni Camino je danas predstavljen u Međugorju, odakle će krenuti prema Hrvatskoj. Kojim mjestima prolazi i kako je osmišljen, doznaćemo iz idućeg priloga. Hrvati su hodočasnički narod. Sada se oživljavaju stare i nove mreže staza u što su se uključili pojedinci, volonteri, udruge, gradovi te ostali koji žele pomoći. Važno je da su u projekt uključeni i ljudi koji znaju kako hodočašće može promijeniti nekome život ili sliku mjesta. Kako smo počeli sa Hrvatima hodati po Hrvatskoj i dalje, kad smo vidjeli šta oni rade, da smo rekli to mora biti i u našoj Hercegovini. Evo ja sam osobno hodočasnik već 10 godina i mislila sam da sam ja tu Hercegovinu obišla. Međutim, dok smo sad radili sa starim ljudima, pričali kroz sela kroz koje smo nalazili, pitali kuda su nekad stari ljudi ovdje prolazili, tražili te pute, oduševilo nas je sve to skupa. Priča je uvijek višeslojna. Duhovnost, baština i kultura, upoznavanje ljudi i turizam, sve u simbiozi. Najizazovnije od svega je bilo realizirati ovako višeslojan projekat u ovako kratkom vremenu kojem smo se zadali od kad smo dobili prva sredstva. Prošlo je samo 3 mjeseca, ali evo ponosni smo na rad i nadamo se da ćete vi biti ponosni. Prilikom otvaranja program se malo izmijeni i predviđeni su transferi autobusom na kraju prehodane rute svakodnevno. Program uključuje organizirani hod tijekom 3 dana.
Međugorje, Humac, Tiheljina, zatim do Gorice, te Vinjena Donjih kod crkve Svetog Ilije, ali će se ruta jednom nastaviti do crkve Svetog Jakova ispod Imotskog. Ide kroz našu općinu, dolazili smo uvijek Gospi u Međugorje. Sad je vrijeme da od crkve Svetog Jakova Gospa sprema ljude na različite strane svijeta. Evo, to je, mislim, jedna strašno dobra poruka. Camino Međugorje podržava Ministarstvo trgovine, turizma i zaštite okoliša HNŽ-a, Grude Čitluk te Ljubuški. I bilo je to sve za večeras. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak večere.